gosti i uzvanici, dragi prijatelji, Ličanke, Ličani i svi naši dragi gosti ovdje u Kulturnom centru u Dubravi. Dobrodošli ove lijepe, zaista možemo reći lijepe siječanjske subote, kad nam je temperatura onako malo prepukla, da nije prehladno. Ništa ne pada, ali kažu da će snijeg. A ovaj mjesec u kojem je onaj poznati siječanski blues tako nekako naglašen, da ga je naša Ana Marija ove godine odlučila malo prekinuti i preselila ovo lijepo događanje iz prosinca upravo u siječanj. Upravo iz tog razloga Zavičajno društvo Sinac, kako rekoh, ovu koloniju je Sinac slika u Zagrebu prebacilo s prve adventske subote na siječanj, tako da smo već na 5. jubilarnoj likovnoj koloniji, na koju se redovito odaziva veliki broj umjetnika i to slikara. Tako nam brojke iz godine u godinu rastu, te se za ovogodišnje okupljanje odazvalo točno 35 slikara. Umjetnici svoje radove poklanjaju organizatoru, a organizator će one slike koje svjedoče o nekadašnjem načinu života sačuvati za stalni postav galerije u Sincu, dok će ostale slike, i to ove koje vidite iza mojih leđa i tu po prostoru, biti će na prodaju. Sav prihod, znači sva prodaja, usmjerava se za daljnje uređenje tog galerijskog prostora. Ova likovna kolonija je uvijek vesela i raspjevana, zahvaljujući domaćinima Zavičajnom društvu Sinac, koje priziva svoje prijatelje, vrsne glazbenike, da uljepšaju ovo događanje i na taj način se zahvale slikarima na velikom trudu i darovanim djelima. Bilo koje vrste umjetnici se pružaju ruke, pa tako sada glazbena umjetnost podupire likovnu, odnosno likovna glazbenu. Stoga će ovogodišnji program izložbe likovne kolonije otvoriti upravo naš domaćin Zavičajno društvo Sinac, koje je jedno od najstarijih zavičajnih ličkih društava u Zagrebu, te ove godine bilježe punih 47 godina neprestanog djelovanja. Svoju liku svuda predstavljaju ličkom pjesmom, a kroz dugogodišnji rad lici su darovali pregršt pjesama, no isto tako čuvaju i otimaju zaboravu sve one stare napjeve, kola, ojkane i rozgalice. Naravno, ponosni su na svoj Sinac, to pitoreskno mjesto smješteno podno gore Godače, na izvorima rijeke Gacke, okruženo prekrasnom prirodom uz koju je njegovo postojanje neraskidivo vezano. A uz moćne planine i zelene šume, jedan od bisera prirode koji to mjesto čini posebnim je upravo rijeka Gacka i kameno-drvene mlinice podignute na sedrenim barijerama koje stvaraju prekrasne slapove. Ta tirkizna i kristalno čista rijeka upravo tamo u Sincu započinje svoj put. Današnji program domaćini otvaraju sljedećim pjesmama: Moji zeleni bore, tekst i glazba Ivan Bogdanić, Lipa stara, tekst i glazba Ivan Bogdanić, Junak iz Like, tekst Ivan Trnski, autor glazbe Arbe Štriga i Iz otočca Usinac, tekst i glazba Ivan Bogdanić. Molim vas još jedan veliki pljesak za Zavičajno društvo Sinac. Uznasi se čuju, moj zeleni
maknem lijevo, desno ako treba, to ti mogu. Lijepo su nam zagrijali atmosferu, nadamo se da ćete ostati ovako dobro raspoloženi. Znam ja njih, čućemo mi njih još sigurno negdje malo na kraju, nagovorit ćemo ih. A iz Sinca sada lijepo odlazimo na Kvarner, točnije u Kraljevicu, odakle nam dolazi Kud Lanterna. Osnovani su 2009. godine s ciljem očuvanja tradicije i narodnih običaja te čakavskog narječja svoga kraja. Obučene su u stiliziranu svečanu narodnu nošnju Primorja. A ove prekrasne dame obučene u svečanu narodnu nošnju Primorja u bojama koje simboliziraju redom crvena ljubav i radost, bijela svečane prigode i veselja, a crna teškoće življenja i žalost. Broje mnoge nastupe diljem Hrvatske, ali i izvan domovine. Tradicionalno organiziraju smotru folklora, koncert Lanterna i prijatelji, dramski prikaz božićnih običaja te koncert za Sveta tri kralja u crkvi Svetog Nikole u Kraljevici. U sklopu Kraljevačkog kulturnog ljeta u tijeku turističke sezone organiziraju jedan samostalni koncert, a tijekom kalendarske godine humanitarno posjete neke od domova za starije i nemoćne osobe, kao i djecu sa posebnim potrebama smještenih u Kraljevici. Sretni su da su danas sa nama ovdje i da ćemo uživati u programu i zajedništvu. Voditeljica pjevanja je gospođa Melita Cikač, dirigent Andreja Hećimović, a predsjednik KUD-a je gospođa Verica Filić. Danas su za nas pripremili Lipo naše zeleno primorje, Poljubi zemlju, Paun leti i Kartolina s Kraljevice. Pozdravite molim vas KUD Lanterna. Naše zeleno primorje,
ovako razmišljali, ovako kako ste energični i držite sve pod kontrolom. Jeste Ličanka rodom? Eto. Dosta dobro smo zaključili. Čača je sjača. Hvala vam lijepo, predivan nastup, hvala što ste nas ugostili. A nakon ovih divnih dama i njihove pratnje dolazi nam jedina klapa nastala izvan okvira Dalmacije, klapa nastala u Zagrebu, klapa Nostalgija. Kroz impresivni, pozdravite ove drage gospodu, dečke naše. Kroz impresivnih 40 godina postojanja nizali su uspjeh za uspjehom, pa su tako bili i prva klapa u povijesti koja je na poznatom klapskom festivalu u Omišu predstavljala niti manje niti više nego grad Zagrebu. Iz istog tog Omiša ponijeli su najviše nagrada od svih klapa ikada, čak 32 priznanja kroz 20 godina aktivnog sudjelovanja. Nagrade ih možete zapisati, lijepa brojka. A nagrade ih nisu zaobišle niti kada su porini u pitanju. Vlasnici su 4 porina, a svih nostalgijnih 10 CD-a su bili nominirani za tu prestižnu nagradu. Čestitam vam. Ovi naši zagrebački rutineri briljiraju čvrstoćom i produhovljenošću izričaja. Klapa su koja demonstrira konstantnu kvalitetu i besprijekorno muziciranje. Klapa su s predznakom velikog meštra dalmatinske klapske pisme, pokojnog maestra Dinka Fija. Danas će nas počastiti sa sljedećim pjesmama. Ja odlazim draga, narodna obrada u Duško Tombača, na Ciovu Šaldun, također jedna narodna skladba u obradi Dinka Fije, Ruža crvena, tekst i glazba Dubravko Šimek i naravno Kome bi šumilo, more moje sinje, tekst i glazba Teo Trumbić. Klapa Nostalgija.
sinog sa pazara, i za kopinotu proda sam u gotu, i za kopinotu proda sam u gotu. Al me draga para, bavi u subotu, raspaca sam zlato.
Još jedan lijepi pljesak. A sada nam stiže jedan vokalni ansambl koji se naziva Harmonija disonance. Započeli su s djelovanjem 2016. godine kao projekt na Muzičkoj akademiji Sveučilišta u Zagrebu. Evo, ove prekrasne djevojke danas nastupaju kao samostalni ženski vokalni sastav, usko surađuju s vrsnim poznavateljima i kazivačima tradicijske glazbe, bave se njezinim skupljenjem, očuvanjem i interpretacijom. Veliku važnost u njihovom djelovanju imaju posebne priče, napjevi i iskustva s terena, te prašnjavih arhiva kojima daju novo ruho. No, ono što ih je estradno vinulo u visine je sudjelovanje na Dori 2023. godine s pjesmom Nevera Lejlej, gdje su osvojile drugo mjesto. Ove drage dame danas će nas počastiti sa 4 glazbena broja. Izvor Voda izvirala, Vojkavica iz Srijana, Oj Javore, pjevanje u kolu u Hrvatskom Čuntiću, Ovamo dojdi sokole iz Blata na otoku Korčuli i Berem dunje, al ne lomim grane, Ojkavica po Vrličku Vrlika. Harmonija disonance. Voda
ova predivna mladost, ova prekrasna harmonija disonance otima zaboravu te neke skladbe koje vjerojatno nismo ni čuli baš u životu, ali predivno je da se netko toga sjeća. A samim time nekako smo došli i do ovog službenog završetka glazbenog programa. Meni je to preletilo nekako prebrzo, s obzirom kako lijepo sjedite, vjerujem da je vama. Imamo još za kraj pozdraviti naše drage slikare, naše drage uvažene goste, to će naravno učiniti naša predsjednica Zavičajnog društva Sinac Ana Marija Bogdanić, koju ću pozvati sada da mi se pridruži ovdje na pozornici, a možda nekako nagovorimo i da okupi svoje Zavičajno društvo da nas počasti barem s još jednom pjesmom. Govorit ćemo mi i naše slikare da nam se pridruže i nagovorit ćemo sve naše izvođače, pa ćemo onda, a i svi s nama ćete zapjevati. Ali evo samo još par riječi da vam kažem. Želim prije svega pozdraviti gospođu Cvjetku Grijak ispred Ureda za kulturu grada Zagreba. Dobro nam došla. Gospodina Dragu Topolovca, predsjednika zajednica folklornih amatera grada Zagreba. Gospođu Katarinu Kolaković ispred udruge Vila Velebita, krovne udruge Ličana. Gospodina Nikolu Tominca, predsjednika prijateljskog zavičajnog kluba Stajnica. Gospodina Dragu Perkovića, predsjednika zavičajnog kluba Sokolac, Brinje. Još ćemo vas jednom pozdraviti. Gospodina Josu Brkljačića, producenta na Hrvatskoj radioteleviziji, našoj šteli za HTV. Jutro smo bili Jutros je isto bila najava za ovaj događaj na Dobro jutro Hrvatsko. Pozdravljam sve članice i članove župnog zbora Ivan Dobri, župe Ivana 23. Pape ovdje na Klaki, čiji sam i ja član. Na čelu sa voditeljima Barbarom i Josipom Meštrićem. Dobro. Idemo sad malo opet bliže Lici. Pozdravljam i doktora Nenada Stuparića, nečaga ubijenog svećenika Sinca Vladimira Stuparića. Pozdravljam isto tako iz Kršne nam Like, iz Sinca. Došao je Domagoj Matasić, predsjednik mjesnog odbora Sinac. Pozdravljam dragog našeg velečasnog Peju Ivkića, bivšeg župnika Sinca, a našeg velikog prijatelja i pratitelja. I ne manje važno zato što ga se spominje na kraju, već svim srcem nama Sinčaranima izuzetno bitno i na ponos pozdravljam dragog nam fra Mirka Gregova. Znate, 2 godine Sinac je bio bez župnika, a mi zavičajci smo se isto tako stavili u ulogu malog ambasadora, pa smo zajedno sa članovima župnog zbora Ivan Dobri molili zajedno nadbiskupa Kuklešu, dajte nam svećenika u Sincu. Molili smo i nismo znali za koga molimo, ali dobro smo izmolili. Evo, dragi prijatelji, slikari, dragi glazbenici, dragi prijatelji, svi vi dobrodošli. Svima vam se želimo zahvaliti. Slikarima na ovako velikom odazivu i slikama koje ste nam darovali. Znamo mi da se jako teško odvojiti od svojih dijela i zato vam zaista hvala od srca. Glazbenici, prijatelji, baš ste veličali ovaj dan. Ne mogu reći večer još je dan, ali prekrasni ste svi bili. I dakle, glazbom probudili ste sva naša čula dok smo krajičkom Golka gledali sve ove krasne slike. I svima vama, dragi prijatelji, svojim dolaskom pokazali ste da podržavate naš rad.
Evo, već 5 godina zaredom u zajedništvu sa Centrom za kulturu Dubrava organiziramo ovaj susret Sinac s Lika u Zagrebu. Datum ove kulturne priredbe pomakli smo sa predbožićnog vremena koje je inače krsat raznim događanjima u gradu Zagrebu, upravo na siječanj, u kojem bude puno manje priredbi, ne bi li ga obogatili slikom i zvukom. Suradnja između Kulturnog centra Dubrava i Zavičajnog društva Sinac traje već 45 godina. Bez dugogodišnje potpore svih dosadašnjih ravnatelja, kao i sadašnje ravnateljice Sandre Banić-Naumovski, ne bi bilo ni ovog današnjeg događaja. Ova kuća nam širom otvara svoja vrata svakog utorka u 19:30, kada u Dječjem kazalištu Dubrava u Cerskoj održavamo probe i tako putujemo prema Zavičaju. Znate, Dubrava nas tako lijepo ljulja, kao u zipki. Tu se osjećamo kao doma i baš zbog svoje gostoljubivosti i podrške mnogim našim članovima nije problem doći u Dubravu niti iz Podsuseda, Vrapča, Jaruna, pa i Demerija. Ta naša radost kada se međusobno susretnemo i ljubav prema pjesmi i tradiciji koju osjećamo zasigurno se vidi i na našim licima kada nastupamo. Pa smo tako u 25. godini prošloj pozvani da ličku pjesmu otpjevamo ili pak ličko kolo zaigramo na 25 javnih nastupa. Statistički gledano ispada da smo svaki drugi tjedan imali nastup i više od jednog nastupa. Ali u stvarnosti znalo se desiti da smo zaista bili petak, subota, nedjelja, ma više smo bili zajedno nego doma. Malo su se i ljutili, ali nemojte im reći. Ali ako uzmemo u obzir i milijunske preglede naših pjesama na društvenim mrežama, zahvaljujući našoj članici Ruži Šapini, koje je to posrećilo, mi smo nastupali skoro i više puta dnevno. Ipak najviše smo ponosni na sudjelovanje na međunarodnoj smotri folklora ove godine koja je obilježila 1100 godina od krunidbe kralja Tomislava. Te smo tako pjesmama Vila Velebita i Junak iz Like obilježili brojne nastupe u 25. godini. No čini se da to nije kraj jer nas i Županja zove da upravo junakom iz Like sudjelujemo na Šokačkom sjelu 14. veljače u spomen na Ličanina Marijana Matijevića, najjačeg čovjeka na svijetu, koji je bio županjski zet i u Županji i pokopan. Evo, naš ansambl njeguje i pasijonsku baštinu, pa je tako organizator korizmenog koncerta Sinac pod križem, koji će se ove godine održati 21. ožujka u katedrali u Gospiću. Ovaj koncert prepoznat je kao vrijedan kulturni projekt, te je dobio i potporu od Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Poznato je i naše ličko koledanje u Zagrebu, koje se krajem prosinca održava na uglu Gajeve i Trga Bana Jelačića, te božićnim ličkim popjevkama i popjevkama iz drugih krajeva Lijepe naše, našem gradu Zagrebu čestitamo Božić uz kuhano vino, kuhanu rakiju, uštipke, kolače koje su priredili naši članovi. Eto, to su naše redovne aktivnosti i projekti koji već imaju upisane datume u kalendaru događanja. Vas sve pozivam da razgledate ovu izložbu iza mene i sa strane na panoima. Pogledate koju sliku, ako vam se koja svidi, može biti i vaša, uz vrlo povoljnu cijenu. Podržite naš rad i kupnjom tombole. Ima vrijednih tombola od Pećinskog parka Grabovača, tvrtke Lakuna, pa ostalih zgodnih primjeraka. Sada bih molila sve izvođače, pa i vas slikare, da nam se pridružite ovdje na sceni i da se slikamo i da pjesmom završimo ovaj događaj. Može? Ali nije to sve, malo sam se zbunila, znate. Još bi samo, dok se slažete, ja bi još samo pozvala naše drage izvođače i dodijelila zahvalnicu.
gospođu Vericu Filić iz Kuda Lanterna. Evo tu ima malih ličkih proizvoda za uspomenu na ovaj dan. Hvala vam, dragi prijatelji Zavičajnog društva Sinac. Mi smo zaista sa radošću prihvatili ovaj poziv i odazvali se, došli otpjevati u ovako ugodnoj atmosferi. Hvala svima vama koji ste ovdje. Lijepe pozdrave vam donosimo iz Kraljevice. Hvala još jednom i jedna mala sitnica za uspomenu svima. Molim isto tako klapu Nostalgija. Ko će nam se pridružiti? Martin. Martine, evo, zahvalnica. Harmonija disonance. Rekla sam da ću ga opet prozvati. To je fotograf sa dušom. Nije slikar, ali slikar. Fotografira. Gospodin Dragutin Perković. Znate, Bjelovar se diči sa Barbarom Kolar. Tako, svako ima nekoga, ali mi imamo našu Ivanu Mihalić. Ivana prekrasna se. Ugodan glas, još ugodniji stas. Tako da, hvala ti, hvala na svemu, hvala na tvom odazivu, bez problema se da, može, tu smo. Hvala. Evo. Ja idem sada na svoje mjesto i idemo svi zapjevati Vilu Velebita. Može? Baš me zanima kako sad slikari pjevaju. Baš me interesira. Živila,
da sutra